Pozdrav lažovi! Ono o čemu smo pričali u jučerašnjem videu danas je i službeno. Nikoličius je novi sportski direktor Hajduka i stvarno će biti zanimljivo pratiti sve ono što slijedi. Igrački kadar Hajduka mogao bi vrlo brzo doživjeti velike promjene iako se to najavljuje tek za ljeto, a nekako sam dobio dojam da se najboljeg igrača Hajduka Caktaša tjera da što prije ode, pa je čak moguće da već u ovom zimskom prelaznom roku Hajduk ostane bez svoje jedine prave gol mašine. Kako i zašto, bit će tema ovog videa, pa stisnite taj like, subscribe-ajte se ako već niste, zapratite nas na Instagramu i krećemo. Pa da krenemo za početak sa izjavom predsjednika Hajduka Lukše Jakobušića koji kaže ovako. Pričao sam s njime prije dan dva, misli na Caktaša naravno. Pitanje je jednostavno, ali odgovor je složen. Nismo se dotaknuli novca, on je htio vidjeti moju misiju i viziju, ali uz dužno poštovanje prema njemu, on je samo igrač. Ona se može iščitati sa skupštine. Rekao je Jakobušić i najavio da će razgovore s najboljim igračem kluba nastaviti novi sportski direktor Mindaugas Nikoličius. Kaže prelazni rok počinje 18. siječnja, novi sportski direktor će razgovarati, ali u ovom trenutku Caktaš i menadžer dali su mi do znanja da rade na transferu i to je za sad dovoljno. Tu je sportski direktor, imamo 10 do 15 dana do početka roka. Nije nova vijest da je Hajduk Caktašu već ponudio novi ugovor jer mu sadašnji ističe već na kraju sezone. Ali taj novi ugovor trebao bi biti dosta slabiji u odnosu na aktualni za kojeg se pretpostavlja da Caktašu garantira oko 500.000 eura godišnje. Prvo što bismo mogli pomisliti je naravno neka ide ako ne želi pristati na smanjenje plaće. Ali prisjetimo se što je nedavno sam Caktaš izjavio u vezi cijele situacije. Kaže ovako. Financije nisu nikakav problem, mene zanimaju plan, vizija i budućnost kluba. Na tu temu ćemo više razgovarati. Od predsjednika ste mogli čuti kojim će se on putem voditi, a ja sam rekao da financije nisu problem te da me zanimaju više druge stvari. Zanima me kako dalje, plan i vizija u narednim godinama. Dva puta sam bio najbolji strelac lige, jednom samostalno, drugi put nas trojica, ali sve te svoje osobne titule bih zamijenio za osvajanje prvenstva s Hajdukom. Osvojio sam kup, bio prvi strelac HNL-a, ali nemam to prvo mjesto. Ja sam igrač Hajduka, a isto tako i navijač. Za nas igrače i navijače je ovo sve skupa jedna patnja. Ako i dalje bude patnja, onda je sve skupa besmisleno. Ponovit ću i treći put, financije nisu problem. Želim osjetiti da je to to, onda će to imati nekog smisla. Dakle, financije nisu problem za Caktaša, a budimo realni, ni za Hajduk ne bi trebale biti, taman da mu ponude opet isti ugovor kojim bi zarađivao 500.000 eura. Jer ako jedan igrač Hajduka to zaslužuje, onda je to po mom mišljenju definitivno Caktaš. Igrač koji vuče Hajduk već 3 sezone, 21 gol u sezoni 2018. na 2019. plus 7 asistencija, 20 golova u sezoni 2019. na 20. plus 5 asistencija. I u ovoj sezoni do sada u 16 utakmica 11 golova i 3 asistencije. Ako uzmemo podatak da je Hajduk u HNL-u do sada zabio ukupno 20 golova, od kojih na Caktašev konto ide njih 8 plus 3 asistencije, jasno nam je tko je najvažniji igrač bijelih. Sudjelovao je u više od pola golova Hajduka. Istovremeno stranci koji su stigli u klub kao pojačanja i koji bi trebali podići kvalitetu, a vjerovatno nisu puno manje plaćeni od Caktaša, ako ne i više, zabili su ukupno 6 golova. Što vam želim u stvari reći? Pitam se jednostavno ima li ikakve logike da se Caktaš praktički tjera iz kluba zbog 100, 200, 300 tisuća eura. Da li bi itko od nas povukao isti potez? Da li bi se vi tako olako riješili najvažnijeg igrača u klubu koji vam je garancija za 20 golova u sezoni? Siguran sam da ne bi. Ali ne radi se ovdje samo o njegovom učinku na terenu, postoji još jedna jako bitna stvar o kojoj se u medijima gotovo nikada i ne piše. Pazi sad,
Igrač kojem za 6 mjeseci ističe ugovor ne vrijedi praktički ništa. Može njemu Transfermarkt staviti vrijednosti od 100 milijuna eura, ali tko će normalan ponuditi i 1 cent ako ga za 6 mjeseci može uzeti besplatno. Osim naravno Dinama, koji Lokomotivi plati 2 milije eura za Karačića umjesto da ga potpiše besplatno i još ga onda ostavi na posudbi. Znači, vrijednost Caktaša po Transfermarktu je 3,7 milijuna eura. Ako mu Hajduk ne produži ugovor, doslovno gubi 3,7 milijuna eura, a možda i više, jer ne smijemo zaboraviti da je obilježio nastup za Vatrene i da je na širem popisu Dalića i ako se dogodi poneka ozljeda uoči eura, mogao bi on biti pozvan na završni turnir, upisati možda pokoju minutu čime bi mu cijena sigurno još narasla. Dakle, sasvim logično bi bilo da Hajduk po svaku cijenu produži ugovor sa Caktašem, a ne da ga ucjenjuje smanjenjem ugovora. Pa čak i ako ga novi sportski direktor Nikoličius nema u svojim planovima za budućnost, mora mu produžiti ugovor pa ga onda na ljeto prodati. U suprotnom, Hajduk gubi barem 3 milije eura, što bi bio ogroman propust u stilu, pa recimo, Schalkea. Hoću vam reći da mi izjava Jakubušića djeluje pomalo i bahato. Ono kad kaže, on je htio vidjeti moju misiju i viziju, ali uz dužno poštovanje njemu, on je samo igrač. Iako sam Dinamovac, Caktaš nije samo jedan od igrača Hajduka. Bez Caktaša ovaj Hajduk bi prošle dvije sezone vjerojatno završio u donjem dijelu tablice, a o ovoj sezoni da ne pričamo. Caktaš nije jedan od stranaca koji je doveden da bi odrađivao ugovor bez emocija prema Hajduku. Caktaš živi za Hajduk jer u suprotnom sad bi bio negdje u Kini ili Arapskim Emiratima gdje bi on odrađivao svoj posao i pratio kako se brojke na bankovnom računu povećavaju nakon svakog mjeseca. I na kraju, Caktaš je najvrijedniji igrač Hajduka čijom prodajom možeš popuniti pa barem petinu godišnjeg proračuna, što će sigurno biti vrlo bitno u ovoj situaciji sa nevidljivim neprijateljem kada je Poljud bez gledatelja. A i čini se da Hajduk teško može ove sezone u top 4 HNL-a, čime bi izborio Europu i ulovio barem nešto malo od UEFA-inih nagrada u konferencijskoj ligi. Što se točno krije za cijele ove priče? Teško je reći jer mi ne znamo kakvi su odnosi u slačionici, kakav je zapravo odnos Jakubušića i Caktaša, a sad pogotovo što će se dogoditi kada Nikoličius porazgovara sa Caktašem. Kako god, bilo bi stvarno jako čudno i nelogično da ne nađu zajednički jezik i da Caktaš ne ostane, te bude jedan od igrača koji će činiti kostur novog Hajduka za koji Nikoličius sigurno već ima svoju viziju. A što vi mislite o ovom? Tjera li u stvari Hajduk Caktaša time što mu nudi slabiji ugovor ili jednostavno ne postoji drugi način da potpiše na barem 2 godine pa ga se onda proda na ljeto i na taj način malo popuni klubski proračun ako ga već nemaju u vizijama za novi Hajduk? Vaše mišljenje pišite nam u komentare. Vi ste na kanalu Lažna devetka. Mjesto gdje nogomet nije sve, ali sve je ništa bez nogometa. Sljedećeg videa uživajte mi lažovi i lijep pozdrav. Ovo nije prebacivanje nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbite diskoteku, razbite hotel, Dinamo ja ćemo sve platiti.